Dragi gledatelji, dobar dan. Eto nas ponovno u vašoj omiljenoj emisiji Lokalno, 50 minuta zabave, zanimljivih razgovora, zanimljivih rubrika. Svi ste nam dobrodošli i naravno još bolje ostali s nama do samoga kraja emisije. Evo nam i prognoze vremena. Sutra će nam biti prolazno na oblačenje na sjevernom i srednjem Jadranu te u zapadnim krajevima unutrašnjosti i mjestimice s kišom. Vjetar na kopnu većinom slab, na istoku umjeren sjeverozapadni, a na Jadranu će puhati umjereno do jako jugo. Najniža jutarnja temperatura zraka od 1 do 6, na Jadranu između 8 i 12, najviša dnevna od 11 do 16, a u Dalmaciji do 18 Celzijevih stupnjeva. Što se tiče biometeorološke prognoze, biometeorološke prilike će u cijeloj Hrvatskoj biti razmjerno povoljne. Iako se ne očekuju veće tegobe uzrokovane vremenom, kod osjetljivih meteoropata je moguć umor, slabije raspoloženje i manjak energije. Manje tegobe mogu biti prisutne i kod kroničnih bolesnika. A vrijeme u iduća tri dana na kopnu će biti promjenjivo oblačno, u subotu ponegdje uz više oblaka još može pasti i malo kiše, a potom u sve više sunčana vremena i opet toplije. Na Jadranu djelomice i pretežno sunčano, te uglavnom suho, u ponedjeljak na sjevernom dijelu uz porast na oblake može pasti i malo kiše. Puhaće umjereno i jako jugo, u subotu prolazno bura, a u unutrašnjosti jugoistočnjak. Pogledajmo u nastavku i ostale servisne informacije. Već smo došli do prvog današnjeg zanimljivog razgovora. Znate da su uvijek u našoj emisiji svi razgovori zanimljivi, a ovim razgovorom vodim vas u Slatinu. Tko bi nam o Slatini mogao više i bolje reći, ako ne gradonačelnik Slatine. Stoga pozdravljam gradonačelnika gospodina Denisa Ostrošića. Dobar dan, dobrodošli. Hvala na pozivu, dobar dan. E sad bih ja vas trebala pitati što ima novoga u Slatini, jer ste mi ovdje prvi put sa mnom, da. Oči u oči. Tako je. E, pa, ali evo, idemo za one gledatelje koji vas još nikad nisu vidjeli, ništa čuli o vama, upoznati uopće gospodina Ostrošića. Ko ste vi? 52. godina, dvoje djece, bio sam profesor hrvatskog jezika i književnosti. To je poziv, nadam se da ću to biti do kraja, dokle budem živio, a u ovom trenutku sam gradonačelnik grada Slatine, već neki godinu i pol. Dakle, friški političar, to bismo mogli zaključiti. Da, bio sam u gradskom vijeću jedan mandat ranije, međutim, ovo je sasma druga priča. Dakle, tu je sada nešto što se prepoznaje, upoznaje, živi u protekle godinu i pol vrlo intenzivno i sad je potpuno drugačija slika, recimo, od onog kada krenete u nešto. I kako je to biti političar? Evo, dosta ste radili s djecom, sad radite s odraslim ljudima ili možda malo neozbiljnijom djecom? Dobro ste rekli. Djeca su vrlo iskrena. I ja sam dugo godina radio s djecom i neposrednija su, odmah znate na čemu ste. I kad vas oni ocjene, onda je to to.
Ovdje je drugačije. Neću ulaziti u detalje. Što vam to piše na majici? Slatini smo svi. Strašni. Strašni. To je jedan grafit koji godinama krasio pročelje jedne zgrade u Slatini i s obzirom da u Slatini postoje kreativci koji u posljednjih nekoliko godina nastoje se uključiti u aktivnu ponudu grada Slatine i sa ovim segmentom. Ovo je jedan od načina kako zapravo jedan identitet poslati, ajmo reći, u svijet. Dakle, izvan nekakvih naših regionalnih i lokalnih granica. To je ono nešto kao strašno dobri ili užasno lijep. Ja ne znam što je autor rekao, ali činjenica je da možete to komentirati na različite načine. Meni je to vrlo simpatično i mislim da jesmo strašni, imamo strašne stvari. Jedna od strašnih stvari je, recimo, slatinski pjenušac. O njemu se već nešto više zna, mi brendiramo i grad kao grad prvog hrvatskog pjenušca iz 1864. Ali to je materijal za cijelu emisiju. Ono što obilježava 2019. da krenem sad sa onim na što se mi pripremamo danas, jest ovaj kalendar koji sam vam donio, da ga malo pogledate. Da, riječ je o godini značajnih obljetnica. Idemo krenuti s onima koje su najvrijednije u smislu broja godina. 100 godina župe Svetoga Josipa. Dakle, ide uskoro Josipovo, tako da će početak obilježavanja biti upravo tada. Pripreme već teku. Potom imamo 100 godina nogometa. Znamo da je nogomet prošle godine zasjao na svjetskim scenama i ovo što imamo, dakle, na našem području grada Slatine je nešto što ćemo pokušati obilježiti najbolje što možemo. Imamo jedan odbor koji već priprema puno sadržaja, dakle, to neće biti jedna svečana akademija, nego će biti doista puno događanja i sportskih susreta i sve ono što uz sport, odnosno nogomet, ide. 50 godina radija. Dakle, ja kao naših dragih nekadašnji, kolega, da. Nekadašnji radijski voditelj, ovoga, meni jako drago da je Slatina, evo, punih 50 godina u eteru, na razno razne načine, kroz Radio Slatinu nekada. Kako ste kroz emisije vodili? Vodio sam jutarnju brbljaonicu, dakle, budio sam ljude. Ali najteži dio? Pa meni nije, ja nisam čovjek od kave ujutro, ja čim progledam, meni mozak radi odmah 100% i u roku od pola sata slušalice ja sam bio vaš. Dakle, vrlo često se pitaju kako ovi od jutra mogu tako pričati. Da, da. Ali ja sam nisam doslovno gasio da su ljudi čak i bunili da prekidam pjesme. Međutim, ja sam odlučio zabaviti ljude, tako da je tu bilo i viceva i komentara, birane glazbe i onog što ja bih puštao. Znate da je gradonačelnik New Yorka nekad imao svoju emisiju. Imamo i neke ljude iz javnosti koji se bave možda nekim drugim poslovima, ali vole ući u veter, a ja sam se tu negdje pronašao. Dernek Party je bila kultna emisija kad smo nastojali ispunjavati glazbene želje koje ne bi išle u redoviti program, nego više za srce i dušu onih koji vole i slušaju Radio Slatinu. Naime, vi znate, ili možda ne znate, ali će, mogu sada reći, bio sam nedavno na dvije manifestacije gdje su nam se dugogodišnjim radom predstavili Hrvati iz Bosne, koji žive s nama već dugi niz godina, naši su sugrađani, isto kao i oni koji nešto dulje žive u Slatini, to su naši Ličani. Podrijetlom iz Like imamo udrugu koja jako lijepo radi, imaju sjajne projekte. Imamo Vojvođane, zajednica Srba, dakle, grad je, Slatina je jedan multikulturalni grad i doista kao jako civilno društvo živimo ovaj današnji život sa svim zadovoljštinama, ali i problemima. Dobro, spomenuli smo, dakle, 50 godina radija, ali imate vi toga još. Da, nije sve stalo, nažalost, u kalendar, ali smo nastojali one koji su najinteresantniji. 40 godina skijaško-planinarskog društva. Kako se to sve baš zaokružilo ove godine? Stjecam okolnosti. Eto, ali imat ćemo i nagodinu. Nagodinu imamo 100 godina filma. Dakle, kino predstava u Slatini. Imamo lijepo kino koje je novo uređeno, dakle, već godinama se radi na tome. Nedavno smo imali susret kinooperatera u Slatini. Da se vratim, 25. obljetnica je dana Milka Kelemena. To je nešto što stavljamo sad u neke nove okvire. Znamo da imamo osnovnu školu glazbenu Milko Kelemen i ta manifestacija u suradnji sa Društvom skladatelja grada Zagreba, sa Ministarstvom kulture, sa županijom i samim gradom i sa svim ustanovama koje će se i jesu uključili. Zapravo imamo jedan festivalski odbor koji će nastojati da ovu obljetnicu učini takvom da bude doista posebna, vrijedna spomena na majstra Kelemena koji nas je, nažalost, prošle godine napustio. Dobro. Puno toga se radi, projekata je puno. Rekli smo da nemamo baš dovoljno vremena sve spomenuti, ali vi ipak krenite. Hoću. Imam osjećaj da ste odlučili nekako oživjeti grad Slatinu dolaskom u ovaj svoj, evo, prvi mandat. I meni se činilo da je zapravo Slatina malo uspavani grad. Možda nas je pojela malo svoja nekakva inertnost.
Međutim, s obzirom da su se otvorili europski fondovi, definitivno se mora ubaciti u petu brzinu, inače će to vrlo brzo proći. I ako ne iskoristite sve što je moguće, bit će nam žao kasnije, ali ćemo puno toga propustiti. Problem je što smo propustili zadržati mlade. Dakle, vi nemate u gradu tri garniture ljudi pa da možete birati, nego jednostavno radite sa ekipom koja je tu, sa ekipom koja se želi priključiti. Ja imam jedan odličan tim, doista mogu reći da i gradska uprava i ovaj dio gradskog vijeća koji apsolutno podržava ovo što radimo, ne samo da podržava, nego vijećnici vrlo intenzivno sudjeluju u svakodnevnom životu, interveniraju, donose ideje i to je ono što je velika promjena na nivou grada. Imamo sad dvije aktivnosti već sutra, preko sutra mogu tako reći, dakle idući tjedan je Lijepom našom, a potom imamo zajednički nastup grada Slatine i naših obrtnika i svih onih koji se tako osjećaju, a žele se predstaviti na Viroexpu da to učinimo još bolje nego prošle godine. Uh-huh. Što se tiče samih europskih projekata, imamo ono što nas čeka iduće godine, no u tijeku je provedba 8 projekata. Jedan je već ocijenjen, jedan trebamo potpisati ugovor, a 6 su u realizaciji iz različitih sfera. Ono kako sad mogu ovako na brzinu u ovoj minutaži koju imamo, ću reći da imamo ukupnu vrijednost koja je trenutačno u tih 8, a treba završiti to sve do 2020. Mm-hmm. Njihova vrijednost je oko 64 milijuna kuna. Od toga 73% su sredstva direktno Europske unije, a ovaj ostatak iz nacionalnog fonda koji to pokriva i naravno sredstava grada Slatine. Tu i grad Slatina nastoji maksimalno sudjelovati koliko naravno mi u svojim skromnim uvjetima možemo, ali činimo sve da to učinimo. Mogao bi sad ići u detalje tih što projekata. Što znači ti skromni uvjeti, koliki vam je proračun? Proračun nam je najveći do sad, 116 milijuna kuna. On je rastao rapidno u zadnje dvije godine iz razno raznih razloga. Prije svega imamo, da sad ne idem na ove projekte koji su trenutačno aktivni, ali ova godina je godina valorizacije naše pripremljenosti, projektiranja i dovršavanja nečega što se zove regeneracija malih gradova. Naime, mi smo već potpisali predugovor sa Ministarstvom regionalnog razvoja gdje su nam rekli da smo u krugu 8 gradova koji će od iduće godine vrlo vjerojatno moći ostvarivati dakle, određene iznose samo za grad Slatinu. To je kolač koji se sastoji od infrastrukture, od mjera za poduzetnike, odnosno od sredstava za poduzetnike koji će kanalizirati kroz natječaj ministarstvo, ali će se moći prijaviti samo mali, srednji i mikro poduzetnici iz područja grada Slatine koji su zdravi i koji imaju dobar projekt. Imate li takvih? Imamo. Imamo. Imamo i bit će ih. Uh-huh. Znamo da inkubator polako raste, da bi trebao do kraja godine biti otvoren. To je onaj start-up na neki način gdje će oni koji su mladi, koji žele neka iskustva steći, moći to učiniti na jednom mjestu kao što to se radi tipizirano po cijeloj županiji, a po onoj inerciji koja je krenula iz same Virovitice, iz ovog inkubatora. Regeneracija malih gradova donosi preko 15 projekata koje upravo sada ili projektiramo ili imamo već gotove ili ćemo ih kao projektne ideje razraditi tijekom ove godine i samo čekamo zeleno svjetlo da Europska komisija odobri gradovima koji su u prvom krugu. Dakle, to su recimo Benkovac, Beli Manastir, Vukovar, to su Knin, to su gradovi koji upravo sada implementiraju i projektiraju. Njima je najteže, vjerojatno, zato što su prvi. Mi smo se nastojali maksimalno pripremiti, posjetili smo neke od tih gradova, razgovarali s nekim vodećim ljudima tih gradova i za sad imamo sjajne informacije povratne. Dakle, preslikat ćete ono što je bilo dobro? Način kako. Uh-huh. A naravno da to prilagođavamo našim potrebama. Uh-huh. Od uređenja mjesnih odbora po širem dijelu prostoru grada Slatine, zatim tu su naše zone, pa onda imamo kulturu, imamo obrazovanje, imamo sveučilišni kamp, pardon, srednjoškolski kamp, odnosno osnovnoškolski kampus, koji bi zapravo obogatili s jednim đačkim domom. Tako da smo puno toga zaplanirali. Sportsku dvoranu, tu nam je cilj i bazen u dogledno vrijeme. No sve zavisi koliko ćemo doista sredstava i dobiti. Ali imamo prioritet, imamo 15 projekata koji imaju određeno bodovanje i nastojat ćemo to kao, recimo, dovršiti onaj dio našeg muzeja bivšeg Kotara u kojem je sada i 10 godina je rastao taj naš muzej i sad je negdje pri kraju, ali drugi dio koji je prazan, koji je rock bau, tu bi ušla glazbena škola Milka Kelema. Dakle, o tom muzeju bi se isto dalo dosta pričati, vrlo apsolutno, interesantan apsolutno. Projekt. Apsolutno, tu je naša zadruga Slatinska kutica koja je novi projekt,
gdje ćemo okupiti, dakle, Slatinčane koji su kreativni, koji su OPG, koji su obrtnici, koji će se moći predstaviti na taj način. Grad prijatelj djece, također. Mm-hmm. Dakle, mislim da smo u protekle dvije godine napravili jako puno i u razgovorima sa organizacijom, dakle, ustanovom Društvo naša djeca, dali su nam mogućnost da već sada kažemo da smo gotovo sve ono što je trebalo napravili. Naravno, mi radimo i dalje i od, dakle, uvjeta u vrtiću koji se obnavlja. Jaslice su već energetski obnovljene. Sad ulažemo ponovno u sanitarne čvorove, u popravak. Razmišljamo o proširenju vrtića jer smo podkapacitirani, na neki način ima puna lista čekanja. Mnoga je stvari koje doista radimo baš za naše mlade i za naše osnovnoškolce, vrtićance, srednjoškolce, dječje igrališta. Tu imamo, naravno, ono što sama gradska uprava, odnosno grad i vijećnici inzistiraju, a to je da financiramo puno naših učenika. Imamo sad i sportske stipendije, znači puno je mladih koji će iz Zagreba, iz Osijeka, iz Varaždina putovati u Slatinu i dobivati po tom jednom sportskom angažmanu mjesečno po 200 kuna. To nije puno, ali opet mislim da će dobro doći, kao što je dobro dolazi i našim najboljim darovitim učenicima u srednjoj školi, jer imamo istu takvu mjeru i za njih. Potom su tu naši studenti koje također sufinanciramo sa tisuću kuna, oni koji su daroviti, dakle, to smo isto tako uveli. Potom su tu... Kako se ocijeni da je neko daroviti student? Pa postoje određeni načini kako, mm-hmm. Znači postoje uvjet. Jedan od uvjeta je, recimo, da niste prva godina, nije uvjet, ali, mm-hmm. ali kad ste treća ili četvrta ili završna godina fakulteta i kad imate prosjek iznad 4, onda tu nemate što puno ili ste misliti. Puno radili i to je također... Da. Jer oni su se prijavili i mi onda valoriziramo, mm-hmm. zapravo sve to što jesu, bitno da su redoviti studenti. I naravno, trebali bi se vratiti u Slatinu nakon završenog fakulteta. Ja se nadam. To nije nešto što moraju činiti, međutim, ovo što činimo, učinimo upravo zato da se ljudi ne vraćaju zato što to negdje su potpisali, nego da se doista žele vratiti. A to je velika stvar koju nadam se da polako, onako, ali sigurno betoniramo. Na njima svijet ostaje. Razgovarala sam nedavno sa dječjim gradonačelnikom grada Slatine. Da. Također je rekao da dobro surađuje s vama. Moj učenik. Tako je, i da zapravo ukazuje na one neke probleme, kao što ste spomenuli, igralište i slično. Dakle, evo, u dobrom ste suglasju. Jučer su mi bili učenici iz Eugena Kumičića i traže dozvolu od gradonačelnika. Se rekao, moraju putiti pisani zahtjev da iskoriste jedan veliki zid koji je uz njihovu školu da bi ga oslikali. Ja sam im onda sugerirao da to mogu učiniti doista bez problema i da traže svoje i partnere u, recimo, udrugama koje su vrlo aktivne u gradu Slatini. Jer svi u Slatini su strašni. Jesu. Spomenuli ste završetak projekata od ovih, koliko sam, ako sam dobro zapamtila, 65 milijuna kuna. 63 i nešto, da, milijuna kuna. Do 2020. Dakle, hoće li to uspjeti biti? Dakle, ovako, energetska obnova zgrade gradske uprave, energetska obnova pučkog učilišta je nešto što upravo pripremamo u javnu nabavu. Što se tiče ruralnog razvoja, cesta za Golenić jako dobro napreduje, to je negdje 2 km, nešto više 200, vrijednost je, mislim, negdje oko 7 milijuna, preko 7 milijuna kuna. Zbog uvjeta i ove zime kakva je, mislim da će oni završiti možda i do lipnja, ne do rujne, do kad je rok. Slijedi dalje, naravno, i ulaganja grada koji će onda se nadovezati na tu cestu pa ući u Golenić i pomoći jednom selu bez vode tekuće, zapravo da, koje nije jedino na našem području, da Htjela sam to reći, idemo i to riješiti, pa nakon 2020. Da svi imaju vodu, kanalizaciju i tu infrastrukturu. Do tada smo morali se potruditi da nabavimo još dvije stvari, ali nabavili smo četiri za naše vatrogasce. Naime, vatrogasci i profesionalci i ljudi po dobrim vatrogasnim društvima su vrlo intenzivno rade i nabavljena i ljestva, tako da upravo sada rješavamo i krošnje koje nisu 2-3 godine mogle biti rješavane jer nismo imali čime. Da smo ostali vi i ja na krovu negdje da gori, a jako je visoko, morali bi čekati nekoga iz nekog drugog grada da dođe da nas spasi. Ovako, ovoga to možemo bez problema sada. Cisterna nova. Dakle, nova, kad kažem nova, ne možemo mi nikad kupiti novo vozilo, ali definitivno je bolje rješenje od onoga što smo prije imali, jer cisterne su proteklu godinu radile 7-8 mjeseci, ako ne i više, možda sad griješim dušu, jer su vozile i u Ivanbrijeg i u Golenić vodu i u Lukavac, koji će aglomeracijom biti riješen. 212 milijuna kuna je samo aglomeracija. Izvađene su građevinske dozvole, njih 15, pribavljeno sav potreban materijal, odnosno sve ono što čini projekt kao takvim. I tu Slatina i 6 prigradskih naselja zapravo rade na
kanalizaciji, na rekonstrukciji voda i svega onoga što čini jedan vodni sustav koji je poprilično derutan u Slatini. Nastojat ćemo maksimalno pokriti onaj dio koji je prije svega ravničarski. Mi znamo da Slatina leži na padinama Papuka. Gore u području gdje su vikendice, to je malo teže. Uh-huh. Što je dobro za te planine? Hoće li biti još malo razvoja turizma u ovim našim krajevima? Da, i to ne bilo kakvoga. Jedan od planova je rekonstrukcija, odnosno razvoj centra naše jezero Javorica, gdje planiramo i projektiramo upravo sada jednu stazu koja će biti i za bicikliste, i za trim, i dva mostića, možda jedan zipline koji će ići sa vrha preko jezera, što će biti vrlo interesantno. I još neke sadržaje za bajkere kojih imamo puno, i osim bajkera i drugih koji vole prirodu. Znamo da imamo i udrugu Motiv koja organizira sportske susrete gdje nam dolaze sportaši koji su rekreativci ili čak i profesionalci u tim nekakvim disciplinama. Naravno, oni koji imaju pse mogu također se uključiti. To su neke stvari koje su nam vrlo bitne. Naše skijalište također smo potpomogli, razvijamo ga dalje. Ono što je bitno je da smo nabavili ratrak, da je prilaz drugačiji, da planiramo još nekakve dodatne stvari, tako da se radi na tome. Sekvoja kao projekt od 20 i nešto milijuna kuna je u tijeku, znači sva projektna dokumentacija je gotova, znači sad će ići javna nabava i tražimo izvođače. Idemo. Što to znači? Kakav je to projekt? Dakle, riječ je o baštini koja je na neki način godinama bila zapuštena. Vi dobro znate da imamo... Znači se udruga jedna zove Sekvoja u sklopu jedne osnovne škole? Je, uh-huh. je. Moj razred je bio čak i taj koji je dao ime. Da. Udruzi Sekvoja postoji dugo u Slatini, ona je jedno prirodna baština i zaštićeno je područje, ali riječ je zapravo o Šamburg-Lipeu i obitelji koja kad je došla zapravo se bavila onim čim su se bavili plemići diljem Europe, dakle parkovnom kulturom. Nešto od toga je ostalo i do dana današnjeg, mi to nastojamo spasiti, i tu će ići obnova dviju zgrada sa konferencijskom dvoranom, sa puno sadržaja, i ja bih to, ako me pitate, dakle Sekvoju, gdje ćemo dobiti smještajne kapacitete, 30 ležaja. Da se mene pitalo, da sam ja projektirao, bilo bih 50. Uh-huh. Jer kad vam dođe 50 Kineza, onda ih smjestite u 30 kreveta. Gdje ćeš 50, barem 500 njih uvijek ide. Da, znate kako, ali vam dođe autobus. Znate, i onda je problem ih smjestiti na jedno mjesto. To je ono što nam nedostaje, uh-huh. smještajni kapaciteti. Tu se nadam i vidim mogućnost da se i tu netko privatni, da privatno se ulaže, jer mislim da to još malo Slatinčani malo se boje, malo smo stisnuti što se toga tiče. Vrlo ste otvoreni, dobro ste snimili situaciju kakvo je stanje u Slatini, krenuli ste, primili ste se posla, ne samo vi, nego i svi vaši suradnici. I onako ste šarmantan i zanimljiv čovjek. Zanima me, vidite li se u visokoj politici, pratite li visoku politiku? Ja sebe ne doživljam kao političar uopće. Moram nositi kravatu, danas sam došao namjerno ležerno obučen, jer to nosim baš kad moram, nisam za nekakve, uh-huh. odnosno moram biti, pa jesam. No, ja se gledam zapravo kao netko ko je otvorio zajedno sa mojim suradnicima u gradsku upravu ljudima. Ali ne samo upravu, nego i sve ustanove i tvrtke koje su tu, koje su na dispoziciji, i znamo da uvijek ima problema, da se uvijek kukamo, žalimo. Mi smo Hrvati takvi da uvijek kukamo više nego što jest. Međutim, otvorili smo se, pristupačni smo i poklanjamo se građanima na najbolji mogući način, da pokušavamo riješiti doslovno probleme sve. I ja doista ne mislim da sam političar, nego mislim da sam komunalac i čovjek koji, ako može nešto riješiti, da će naravno riješiti u skladu s mogućnostima i svem onim što to nosi. Evo, i ovo vaše gostovanje bilo je u svrhu građana da vas još malo bolje upoznaju, da znaju da ste pristupačni i da naravno imate puno tema za razgovor, pa da se malo možemo i češće naći ovdje u našem studiju. Hvala vam što ste došli. Vrlo rado, hvala vam lijepo. Sigurna sam da mnoge naše gledateljice jako vole nakit, a mi ćemo vas u nastavku naučiti kako ga sami možete i izraditi. Naravno, učit će vas to naše vrijedne članice kreativne udruge Unikat iz Virovitice. Dobar dan svima, moje ime je Maja Šajatović, članica sam kreativne udruge Unikat i danas ću vam pokazati nešto što ja radim. Napravit ćemo tri stvari, dakle naušnice, muške narukvice i jednu ugrlicu.
Evo, započet ćemo sa naušnicama, jednima koje ja najčešće radim. Nazvala sam ih balerinice, baš zbog njihovog izgleda, jer imaju ovako dolje kao malu haljinicu. Pa evo, pokazat ću vam kako teče izrada ovog modela naušnica. Evo, za početak, znači, potrebni su nam ovako mali cvjetići koje ja onda skinem im ovu glavu. I sad svaka latica je zasebna i potrebno je svaku laticu ovako presavinuti i zalijepiti. Znači, na jednu naušnicu ide 5 latica i na drugu također 5. Nakon što su one zalijepljene, onda ih složim i zalijepim ovako u jednu kao haljenicu. I sada teče tijek izrade, znači samih naušnica. Gore nam treba, znači, ovako ova bombica od pliša koju ja skinem. Inače, sve radim s ovim ljepilom koje je inače univerzalno, dakle može se s njim ljepiti doslovno sve, ali suši se 24 sata, zato sve ono što se napravi bude gotovo tek dan poslije. Zatim, ide ovako sitni cirkon. U sredinu jedan prozirni. To je sve dosta sitno i onda je potrebno puno preciznosti. Zato radim s ovom malom iglicom s kojom si onda sve to namještam. Sada stavljam ovako jedan obrub od cirkona. Znači, oni idu oko ovoga što smo posložili i sad na kraju se sve to još jednom fiksira i namesti. Zatim ponovno ovi Swarovski i onda cirkoni. Thank you.
za kraj stavljam male bisere. Učenici područne osnovne škole u Detkovcu itekako mogu biti zadovoljni. Naime, u prilogu koji slijedi naša novinarka Petra Salak pokazat će vam u kakvoj su školi nekada imali nastavu, a u kakvu su školu uselili ove godine. Učiteljica Jelena i njeno troje učenika do kraja prošle godine bili su prisiljeni boraviti u derutnoj građevini. Škola koju su pohađali mališani izgleda kao iz horor filma. Iz nje rastu drveće i gljive. Dovoljno razloga za promjene. Oni su danas sretni. Više ne borave u hladnim prostorijama, a uvjeti za rad znatno su im poboljšani. Vlaga, zidovi su bili, runili su se, dio stropa je otpao, znači jako, jako loši uvjeti. 26.11. smo se preselili ovdje u ovu novu školu, jako nam je lijepo, toplo nam je što je najbitnije, u staroj školi je bilo dosta i hladno. Učenici su jako sretni, zadovoljni kao i ja, evo dobili smo i nove, malo nove opreme, sav namještaj je nov, prekrasno nam je. Trenutno stanje sviđa se i učenicima. Domagoj je drugi razred i više od godinu dana nastavu je pohađao u staroj školi. Preseljenje u novu ističe jedva je dočekao. Zato što je sve novo i lijepo. Igramo se, učimo. Ulaganja u postojeću školu, tvrde nadležni, nisu bila isplativa. Stoga su općina Gradina i Virovitičko-podravska županija odlučile prenamijeniti prostor društvenog doma u Detkovcu. Radovi vrijedni 212 tisuća kuna, djeci su omogućili kvalitetnije uvjete za rad. Mislim da za sada, kako stvari stoje, ovo će biti trajnije rješenje, ali evo, kako čujemo, već iduće godine dolaze nova djeca i ja bih bio najsretniji da to bude još više djece, da bude za jedan razred, pa da možemo razgovarati i onda čak možda i o izgradnji nove škole. Općina Gradina u prošloj je godini postala bogatija za dvije nove škole, u Rušanima i Brezovici, a trenutno se ulaže i u uređenje i opremanje postojeće škole u Novom Gracu. Ostale škole su potrebno obnavljati, mada one su u realno dobrom stanju, s obzirom da je isto tako županija uložila poveću svotu novca u obnovu naše matične škole i koja ona sad mislim da je među iznimno kvalitetnima, ne samo u županiji, nego mogu slobodno reći na području Republike Hrvatske, a ostale škole ćemo u narednom periodu dorađivati ono što bude bilo potrebno od zahvata, od materijalnih radova. U Virovitičko-podravskoj županiji uređeno je i obnovljeno preko 30 škola, a izgrađuju se i nove. U tijeku je izgradnja područne i osnovne škole u Bakiću, a slijede još 4 energetske obnove. To je sigurno negdje oko 20 milijuna kuna koliko će biti ulagano u narednom periodu u školstvo i u obrazovanje, ali ne samo u izgradnju, ne samo u ovaj dio infrastrukture. Kao što znate, krenuli smo i sa Centrom izvrsnosti u Općoj gimnaziji Virovitica, tako da osim što ulažemo u zgrade, ulažemo i u ljude i u opremu kako bi naši učenici imali što bolje uvjete, jer razvoj obrazovanja ne znači samo razvoj društva, nego sigurno i razvoj gospodarstva svake sredine u kojem se u obrazovanje i ulaže. Pored mnogih drugih, ulaganja su to koja bi, nadaju se vladajući, mogla popraviti demografsku sliku čitave Slavonije, ali i djeci omogućiti uživanje u najljepšem dobu života. Evo nas, drage gledatelji, na drugom smo zanimljivom razgovoru u današnjoj emisiji. Nadam se da je ručak iza vas i da ste sad možda uz onu zadnju kavu u danu. Naime, razgovarat ćemo o kobasicama i o prvoj kobasijadi u Čačincima. Pa ako slučajno ogladnite, nemam ništa protiv da malo nešto i prisalogajte gledajući emisiju lokalno. Dakle, pozdravljam za početak djelatnicu turističke zajednice Čačinaca, to je gospođa Ana Herceg. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, hvala na pozivu. I kad smo već kod te kobasijade ili ti kobasicijade, imamo i člana žirija, stručni sud, mora znati koja kobasica je dobra. Dakle, tu je gospodin Vladimir Pleša. Dobar dan, dobrodošli. Hvala vam, hvala i vama što ste me pozvali.
Morali smo gospodina Plešu pozvati upravo iz razloga što, evo, gospođa Ana i ja nismo baš, ne znamo nekakve stručne stvari vezane uz kobasice, ali vi svakako možete najaviti kako to da je došlo do ideje održavanja ovako jednog zanimljivog događaja. Pa evo, u našoj županiji već par mjesta organizira kobasicijadu. Uh-huh. Gospodin Pleša je predložio i nama da i mi nešto priredimo za Čačinčane, pošto je kod nas u cijeloj Slavoniji već duga tradicija i svinjokolje, kolinja, pripreme suhomesnatih proizvoda kobasice. Mi smo isto odlučili dovesti to u Čačince, neki naši Čačinčani pokažu, jer svi su veliki majstori, kažu da imaju kvalitetne proizvode, pa da vidimo je li to tako. Da, da, možda oni koji su se hvalili, možda sam malo iznenade nakon rezultata koje stručni žiri ocijeni. Da. Međutim, evo, kad ste nam već tu ispred turističke zajednice, onda nam možete još možda najaviti neke događaje kojima se upravo ovih dana bavite. Da, evo, znači u trećem mjesec krećemo sa dosta događanja. Već sutra, 1.3. imamo humanitarni koncert za gospodina Poznića koji je rodom iz Našica, ali je bio koreograf u našem KUD-u Čačincima. On je bio i koreograf KUD-u Crkvari. Stecao je znanje i radom u ansamblu Lado. Gospodin je sad u teškom zdravstvenom stanju. Naša predsjednica KUD-a je odlučila organizirati jedan humanitarni koncert koji će se održati sutra, znači od 20 sati u centru Čačinaca, Trg doktora Franje Tuđmana, u mjesnom domu u Čačincima. Nastupat će dosta bendova, nastupat će i KUD-ovi neki. Uglavnom, sve donacije idu za gospodina Poznića. Da. Svi su dobrodošli, dakle, osim što će se zabaviti, učinit će i dobro djelo. I nema ljepšeg osjećaja nego pomoći jedni drugima. Ne, stvarno, evo, Emina, predsjednica KUD-a, dala si je baš puno truda oko toga i jako puno ljudi se je odazvalo i svi vole gospodina Poznića i svi se sjećaju rada sa gospodinom. Uvijek je bio za akciju i obožavao je to kulturno društvo. Uh-huh. Ne samo naše, nego sve u kojima je radio. I stvarno sve na rad s njim veže lijepo sjećanje. Da. Dobro, osim tog humanitarnog koncerta još nam možete nešto reći o događanjima. Naime, vrijeme maskembala posvuda i po tome ste poznati, a možda nakon ovog budete još poznati. Da, utorak ćemo imati maškare u Čačincima, dječje maškare koje organiziramo zajedno sa osnovnom školom Antuna Gustava Matoša. Djeca će se okupiti u osnovnoj školi u Čačincima i zajedno ćemo proći do centra Čačinaca ulicom gdje će nas dočekati mame sa krafnama. Tamo će biti klaun, svašta nešto. Zajedno ćemo se vratiti nazad u dvoranu, zabavljati se i najboljim maskama podijeliti nagrade. Da. Jedan dan u godini postati ono što doista da, jeste. Da. Idemo se sad vratiti na ovu prvu kobasijadu. Dakle, spomenuli ste ovoga vikenda. Tako je, da, u nedjelju 3. ožujka. Ja se nadam da će to biti jedan lijep, topal dan, sunčan i da ćemo izmamiti ljude van, da će izaći na trg doktora Franje Tuđmana u Čačincima ispred mjesnog doma. Da će ponijeti svoj par kobasica koji će predat stručnom žiriju na ocjenjivanje gospodinu Vladimiru Pleši i njegovim dečkima koji će mu zajedno to pomoći ocjenjivati. Predili smo tam neki kratki program, znači od 13 sati će se moći predati uzorci kobasica. Još jednom ponavljam, kao uzora kobasice se predaje par kobasice, nije bitno koje veličine, ali bitno je da je par, da kobasica nije izrezana ili da je to komad kobasice. Znači, predaja od 13 do 14 sati, onda slijedi ocjenjivanje. Tu kobasijadu nama pomažu organizirati i još neke udruge iz našeg mjesta. Znači, Kulturno-umjetničko društvo Čačinci, DVD Čačinci i Ribiči iz Čačinaca, znači Športsko-ribolovna udruga Klen. Oni će prirediti grah s kobasicom. Mi smo osigurali kobasice koje ljudi mogu sami peći. Još šta, svašta. Biće pića, zabave, tamburaši će tu isto biti, da. E sad, gospodin Pleša je već zasukao rukave i već nam najavljujete da neće biti lako tim stručnjacima koji olako sami sebe nazivaju stručnjacima. Dakle, što mora imati
prava kobasica. Evo, ja bih samo ovo napomenuo, nadovezao se na gospođu Anu. Ovo je sve ono što je lijepo ispričala, ja to podržavam. I moram unaprijed zahvaliti se gospodinu načelniku, gospodinu Mirku Mališu. Ja sam predložio da ta kobasica da se napravi i u Čačincima. Pošto ja imam iskustava, ja idem po tim mjestima gdje sam organizirao istat kobasicijade. Vi ste rekli kobasijada, ja kažem kobasijada, ali dobro, to je maltene isto. I gospodin je to podržao i meni je posve drago i meni je čast, pošto ja imam sve reference za ocjenjivanje i oni su to podržali. I da se održi ta, to će biti u stvari međuopćinska kobasicijada. I ja se nadam s vremena vrijeme da će to prijeći, da ne kažem, u tradiciju. Uh-huh. I to je u stvari i trend i moram sad malo nešto reći o to kobasicama. Evo što je gospođa Ana rekla, kobasice koje će se bude predavali da bude u cijelosti jedna kobasica, ti par bude isti. I mi kao stručno rukovodstvo mi ćemo ocjenjivati senzorska svojstva, znači nećemo kemijska, i kemijska mora ići na analizu. Šta to znači senzorska? Da, ocjenjivati se teksturu kobasice, čvrstoću kobasice, boja, miris i okus. Uh-huh. Mi ćemo to probati i mi ćemo to ocijeniti. I nadam se da će to biti kao i svim ovim drugim mjestima gdje smo bili korektni. Stručno smo ocijenili kobasicu koja bude najkvalitetnije po našim jer ukusima. Mi ne možemo raspravljati kobasicama, možemo... svako ima svoj okus, svako ima svoj miris i prema tome kobasica će ocijeniti, nas trojica ćemo dati bodove onoliko koliko ta naša ekipa bude ocijenila. I kobasica koja bude najbolja, ona će dobiti prvu nagradu, ona koja bude nešto manje bodova drugu i tako i treću. Tako je to stručno i rukovodstvo, odnosno općine Čačinice, odredilo te nagrade. I šta reći o kobasici? Moram reći da kobasica to je u stvari, to je brend, slavonski brend koji se gaji već godinama. Da bi kobasica, moram reći, bila kvalitetna, moramo imati vrstu ili sortu svinja, zatim dob starosti svinja i težinski isto također. Znači, svinja mora biti stara između 15 i 20 mjeseci, težinska mora biti od 170 do 220 kg. Znači, što sam rekao, vrsta svinja mora biti ili domaća slavonska svinja, ili švedski landras, križan sa durokom. To su najkvalitetnije svinje koje daje najkvalitetnije meso, koje se, da bi dobili dobru kobasicu, a čujete, u današnje vrijeme govorimo o domaćem. Domaće je jako to što danas teško reći, jer uglavnom kobasice danas proizvode malne poluindustrijski. Puno njih ima koji radi na klimatiziranim uvjetima i tako dalje. Ali ako hoćete imati pravu domaću kobasicu, onda mora biti na domaći način. Šta to znači? Da imate domaću pušnicu, da imate svinju, domaću svinju koju radite sa domaćim paprikom, solju, luku i tako dalje. I sam proizvodnja isto tako te kobasice mora biti na domaći način. Znači ništa dodavanje kemijskih svojstava i tako dalje. To onda je ili poluindustrijski ili industrijski. Znači, posve na domaći način. E sada, ta domaća kobasica ima na uvjete koje jesu trenutno. Znači, jednostavno ste osuđeni na vrijeme koje je. Znači, vlaga, strujenje zraka i temperatura. Dakle, nije baš bilo prirodno, povoljno za domaće kobasice. Nije povoljno, gledajte. Kobasica je jako osjetljiva proizvod, jednostavno ona ne može trpiti nagle promjene temperature i vlage. Kao što je danas temperatura, vani su rekli da će biti temperatura oko 19 stupnja Celzijusa. Ovi dana je bila nešto viša temperatura, sutra može biti već minus 2, minus 5. Ta kobasica te nagle promjene temperature to istrpiti ne može. Znači ona ako orosi jednostavno i nju ne možete više vratiti. I vi ćete kao član žirije i još vaši također članovi koji će biti uz vas osjetiti sve to na svom mepcu. Meni je to doista fascinantno da vi možete osjetiti razliku koja je svinja domaća, koja je bila točno toliko kilograma koliko ste spomenuli. Gledajte, što se tiče tih parametara, ovo što ste spomenuli, to je teže malo ocijeniti. Mi možemo ocijeniti okus tog mesa i pogledati boju i znači koegzistenciju i teksturu toga. Znači, kod presjeka ta kobasica se ne smije raspadati, ne bi trebala se raspadati, da bi imala ono, sve ono što u stvari se traži od te kobasice.
A za da vi možete sad prepoznat, može se prepoznat normalna stvar, to meso mora biti starije dobe za svinje, da bude jednostavno povezano onako kako bi trebalo biti, jel? I prema tome, to mi u stvari ocjenjujemo. A da bi jednostavno to nebse što ste rekli, okus pripremili onako da bi mi mogli to osjetiti. I samo još nemamo baš više, previše vremena. Recite mi koliko vi morate pojesti kobasica prilikom ocjenjivanja. Dakle, zanima me čisto hoće li biti vama isti osjećaj jesti onu prvu i zadnju kobasicu koju ćete kušati. Je, ali zato smo mi pripremili, mi moramo da bi promijenili okuse na tom momentu, mi moramo imati komadić jabuke, trapista ili nekog drugog tvrdog sira, zatim kisele vode, razumijete, i malo kruha. Da bi poslije svake kobasice probali, da bi promijenili. Mi ju ne moramo progutati, mi moramo prožvakati, da osjetimo njen okus. Znači, koliko ona ima u sebi vode i tog mirisa i okusa. I onda mi tu kobasicu na taj način probamo. Razumijete? Evo, ja vam želim doista da ova prva bude ona koja se pamti i da naravno nakon ove prve kobasicijade imamo i tradiciju, da. Pa da vas ponovno vidimo ovdje u našem studiju. Biće nam drago da dođete na kobasicijadu u Čačince, da konkretno dođete na licu mjesta. Biće nam drago. Hvala vam na pozivu, volim ovakve događaje. Hvala još jednom na razgovor. Hvala i vama. Iako smo se uglavnom u većini ove emisije zabavljali, vrijeme je doista za onu pravu zabavu, jer upravo najavljujem rubriku koja se i zove Zabavno. Kad sam s tobom, ja sam kaj dite, zaboravim odmah svoje kose side i godine ove će mi bile teže, da me lipa mladost uza te ne veže. Razumi me dobro, potrebna si meni, jer srce je moje ostalo u tebi. I dok život biži, ono žešće tuče, da bi mir svoj našlo, sve me tebi vuče. A ča drugo mogu, prijatelji nima, puno njih je bići, a ja ću s njima. Ostaju mi samo uspomene davne, virujuć da ko ja još je živ. Zato uvijek mislim na pobjegle dane i od tebe išćem da ih hajdaš za me. Zaumiri sebe, vrati mi se ti ja, da bar za nju uru bude časan bija. Thank you.
I tako smo, dragi gledatelji, malo pomalo došli do kraja još jedne emisije Lokalno. Sigurna sam da vam je bilo lijepo s nama i da ćete biti s nama i idućeg utorka. Želim vam ugodan nastavak i dalje uz program Plave televizije. Doviđenja!